Nije se to ostvarilo dok sam bio trener Trabzonspora. Pa i Union Berlinu mislim da je bilo nekakvih pokušaja od strane kluba, iako ne s moje strane direktno. Tako da zadnji put smo se čuli kad imao rođendan, to je bilo nedavno, onda sam mu čestitao rođendan, imam dobar odnos sa njim, koji je bio u nekim trenucima i turbulentan. Ali jednostavno, ja sam takav, ja sam čovjek koji ću ti dati sve, očekujem od tebe da mi daš sve na terenu. I to je jedno mjerilo koje vrijedi za sve igrače, pa tako i za Brunu Petkovića, on to jako dobro zna i, kažem, znajući to, on će sigurno biti Bruno Petković koji je bio onda prije dvije godine, uvjeren sam u to i drago mi je da opet ga mogu trenirati, ali kao i sve ostale igrače koje sam onda imao ili koje sam sad naslijedio od mog prethodnika Jakirovića. A njima je da se ukrcaju na brod, ovaj brod uspjeha koji mi želimo pokrenuti ponovo. I ko to bude htio, taj će kod mene biti dobrodošao. Neovisno kako se on zove, neovisno koliko je on star, neovisno da li je on senator ili je tek došao prije mjesec dana, svima mora biti jasno da Dinamo na prvom mjestu. I svako ko je spreman za Dinamo sve dati, taj će biti kod mene dobrodošao. Dana da ste se čuli sa gospodinom Jakirovićem, jeste se sad možda čuli ovih zadnjih dana, danas jučer ste pričali. I drugo pitanje, jel razmišljate možda o povratku, jeste možda već pričali tu sa ljudima i čelnima u klubu, o nekim pod navodnicima vašim bivšim igračima, tipa Benkovića ste imali u Tarzonu, Oršića ste imali, jel tu već možda bilo kakvih razgovora? Ne, nismo ništa pričali o eventualnim pojačanjima, mislim da zato nema ni potrebe, jedino da su nešto dogodi neplanirano, pa onda ćemo vidjeti, ali stvarno nismo ni o čemu pričali. Što se tiče Sergeja, mi smo se čuli tamo negdje poslije Karabaga, me on zvao i najnormalnije, najopuštenije smo pričali o svemu onom što je bilo ostvareno i što dolazi. Niko nije mogao predvidjeti da će se izdogađati što se dogodilo. Meni je žao iskreno zbog toga, ali Sergej je kvalitetan trener, siguran sam da će naći svoj put i niko ne može izbrisati ono što je on ostvario, a to su dvije titule, ulazak u Ligi prvaka i ja najbolje znam kao bivši trener Dinama koliko je to teško ostvariti, on je to ostvario, stvarno mu čestitam i njemu, njegovom stožeru na to i želim mu u karijeri stvarno sve najbolje. On mi je jučer porukom čestitao na angažmanu u Dinamu, ali nismo se još čuli telefonski, ali sigurno hoćemo u sljedećim danima.